Hokejaši Medveščaka sve su aktivniji kako se približava završnica u EBEL ligi. Uslijed 7 uzastopnih domaćih utakmica u areni uslijedila je turneja kroz 3 zemlje, tijekom koje su Zagrepčani pobjedom od 5-4 ponovno poharali Klagenfurt, ali su i pod prvi puta u EBEL-u pokleknuli u Ljubljani. Zmajčeki su slavili sa 6-4. Pobjeda od 3-0 u Mađarskoj potvrdila je da Medveščak više nema kompleks gostovanja kod Sape. Bod osvojen poslije poraza u produžetku u Salzburgu bio je uvod u polarni ugođaj Zagrebačke šalate, u kojem su Zagrepčani igrali sljedeće 2 utakmice. U snježnoj Mečavi bilo je za očekivati da će se Medvjedi snaći bolje od Zmajeva, pa ne čudi pobjeda od 3-1. Ovogodišnja mušterija Medveščaka Kac ispraćen je sa šalate s glatkih 3-0. Time su se igrači Mortija Rejmonda 3 kola prije doigravanja učvrstili na drugom mjestu u poretku. Suočena s padom na ljestvici, Mladost je u završnici trebala niz pobjeda kako bi izbjegla najteže protivnike u četvrtfinalu doigravanja. Na gostovanju u Ljubljani mladostaši su tek poslije raspucavanja savladali domaću Slaviju sa 6-5. Na Velesajmu su u zaostaloj utakmici porazom u raspucavanju od 7-6 otkinuli bod vodećem Mariboru. Redovni dio natjecanja Mladost je zaključila domaćom pobjedom protiv Triglava od 5-4. Mladost je na koncu završila na 5. mjestu, pa joj je suparnik u doigravanju bila Ljubljanska Olimpija. U dvoboju koji se igrao na 2 dobivene utakmice, Olimpija je u svom Tivoliju upisala pobjedu od 7-5. U uzvratu poslije kojeg nije bilo povratka, Mamuti su pokleknuli i s porazom od 2-1 oprostili su se od daljnjeg natjecanja u Slo Hokej ligi. U domaćem prvenstvu odigrana su 2 kola. Mladost je u 12. kolu uvjerljivo savladala Medveščak rezultatom 7-1, dok je Zagreb u Sisku pobijedio domaćina s 8-2. U sljedećem kolu mladostaši su nadigrali Veprove s 9-5, a Sisak je protiv Medveščaka upisao novi poraz od 8-1. 5 kola prije kraja Mladost je sigurno prva, dok Zagrebaši i Medvjedi vode borbu za drugo mjesto. Siščani na začelju iščekuju svoju priliku za prve bodove. Juniori su u proteklom razdoblju odigrali 2 utakmice. Zagreb je u Sisku došao do pobjede od 9-1, a Medvjedi su nastavili niz dobrih igara savladavši Mladost s 3-1. Zagreb vodi na ljestvici s bodom više od Medveščaka, a kako je prije doigravanja preostalo odigrati još 7 utakmica između Siska i zagrebačkih klubova, teško je očekivati promjenu u poretku. Mladost daleko zaostaje na 3. mjestu, a Siščani se poput svojih starijih kolega nadaju da će uhvatiti koji bod prije doigravanja. Mlađi juniori Mladosti pronašli su izgubljenu formu i u jedinoj odigranoj utakmici prvenstva visoko porazili Medveščak rezultatom 10-2. Time su odigrane sve međusobne utakmice zagrebačkih klubova i sada je preostalo iskoristiti dolazak prave zime te odigrati niz zimskih klasika na klizalištu Zibel u Sisku. Zagreb je osigurao 1. mjesto, Mladost i Medveščak privremeno dijele 2. mjesto, no za očekivati je da će Medvjedi zbog utakmice manje na kraju preskočiti Mamute. Za Sisak vrijedi isto što i u starijim kategorijama. Vreba se prilika za osvajanje prvih bodova. Kadeti su odigrali 3 utakmice i približili se završetku redovnog dijela natjecanja. U dvoboju između Mladosti i Zagreba Mamuti su bili uspješniji rezultatom 2-0. Veprovi su se oporavili od poraza savladavši Medveščak s 5-1, a Medvjedi su pretrpjeli još jedan poraz u sučeljavanju s Mladosti. Vodeća momčad prvenstva pobjedila je s 5-0. 4 utakmice prije završnice, Zagreb zaostaje 6 bodova iza Mladosti, dok posljednji Medveščak još čeka na prve bodove. Završetku redovnog dijela prvenstva približavaju se i mlađi kadeti. Medveščak je s 2 pobjede nastavio savršen niz bez izgubljenog boda. Medvjedi su prvo savladali Zagreb s 4-0, a potom i Mladost rezultatom 5-1. U dvoboju koji je odlučio o 2. mjestu u poretku, Zagreb je bio uspješniji pobjedivši sa 6-4. Do kraja natjecanja u skupini A ostale su još 3 utakmice, no ništa se u poretku više ne može izmijeniti. Odigrana su i 2 susreta u skupini B. Zagreb je pobjedama nad Mladosti od 2-1 i Medveščakom od 3-1 ugrozio 1. mjesto Medeka. 6 utakmica prije kraja natjecanja Medveščak ima 4 boda i susret više od Veprića na 2. mjestu. Mladost je sa samo 2 boda čvrsto na začelju.